pravna osnova za donošenje odluke o osnivanju mjesne zajednice Brig jeste članak 32 Zakona o lokalnoj samoupravi i članak 17 stavak 1 točka 11 privremene statutarne odluke. Vi znate da je na gradsko vijeće na 24. sjednici održane 31.2015. usvojilo zaključak o prihvaćanju inicijative za osnivanje mjesne zajednice Brig. Sukladno tom zaključku u članku 2 navedeno je da je gradonačelnik zadužen da izradi prijedlog odluke o osnivanju u skladu sa nadležnim službama, što je i učinjeno. Predana je ova odluka, znači koja sadrži sve potrebne elemente, s tim što desila se mala omaška, znači u članku 1 odluke potrebno je samo da dopuni mjesno područje Grabovina i u članku 2 potrebno je na dopuni mjesno područje Grabovina. Znači, pored tri Pridinović, Buhače, na Marušiću i Ljuteška su ubacili naseljeno područje Grabovina. Pošto se vraći nekako rečenica oko osnivanja ove mjesne zajednice i volje jednog dijela, pa skoro pola mjesne zajednice sad, mjesne zajednice i sadašnjim okrovom. Zdravili su želju da osnuju novu mjesnu zajednicu i mi ne donijeli su sve to što je trebalo donijeti, da osnuju novu mjesnu zajednicu i mi smo tu kao institucija uradili ono što oni traže. I posle pojavili su se određene skupine ljudi, opstrukcija te osnivanje mjesne zajednice, na jedan malo bezobrazan način, da rekao i prljav, protiv sadašnjeg predsjednika ove mjesne zajednice Stare Mokro Dražena Čoloka, koji je ovdje sjedi, i to je jedna korektna i poštena osoba koja apsolutno nema nikakve ovdje odgovornosti i krivnje što se tiče osnivanja mjesne zajednice. Radi se o nekakvim utvrđivanju granica između te dvije mjesne zajednice, što zakonska regulativa traži precizno u KČ-ovima nekakvim, a u principu to ništa ne znači upravljanje sa ovom javnim površinama, nije nadležnost i općine, kamo li mjesne zajednice, i ne vidim tu nikakva problema, pa je tu nekakav nesporazum između te skupine ljudi i ovog dijela, novog dijela mjesne zajednice. I mislim da tu apsolutno nikakva razloga nema za stvaranje sporova. Sam ovom prilikom evo i zamolio da što se tiče Dražena Čolaka, predsjednika sadašnje mjesne zajednice, apsolutno svu njegovu krivnju za te cijelu proceduru preuzmem na sebe u potpunosti. Neka zovu kad god hoće na sastanak, ja ću im obrazložiti o čemu se radi, ja mislim da tu nema nikakva razloga za nekakve sporove. Živjeće ljudi gdje su živjeli, radit će kako su radili, iz nekih razloga ljudi žele da naprave drugu mjesnu zajednicu, što nije isključeno da se neće dogoditi još koja je mjesna zajednica. Te granice apsolutno nemaju nikakve veze sa nadležnosti mjesne zajednice. Evo, Dražene, rekao sam javno i što do treba goći dođe problema, a i sudski ili to bilo koji, meni je jako žao što si kao korektan čovjek i branitelj izložen bezobraznim napadima od te skupine ljudi. Evo, toliko prijatno. Mi smo stvarno mjesta zajednica prije prikupila sve potpise, sve ono, potrebnu dokumentaciju. Ispalo je tako kako je ispalo. Mene samo zanima, eto, čisto radi udruge, radi njih, da se može naknadno ponovo mijeniti neke granice unutar mjesnih zajednica, da ne bi bilo sad da su neko nešto uzeo, uzupirao. Čisto da se može doći do promjene, na primjer, tih mjesnih zajednica i crta koje su sad povučene. Znači, da to on, i ja bi stvarno volio, evo, kao predstavnik nove mjesne zajednice, Brijeg, Brig, da je to sve bilo ko što se kaže, ko što bolje da povijem. Pa evo, samo me zanima to pitanje, šta je Bože način. Hvala, jedan, gospodin Marušić,
da se može mijenjati kako je se sad mijenja, stvara se nova mjesta zajednica, mogu se možda budućnosti stvoriti još neka što zna kakve će uredbe biti, da ovo nisu granice, podnikave žice, jednostavno zakon traži da se one određene po kračevima, inače ljudi su nisu različni, da uopće ne treba određivati te granice, jednostavno mjesta zajednica ima statut i da se uopće neće te granice prezivati, kada rečeno je da trebaju nekakve granice postojati, radi čega eventualno sutra, radi širenja naselja, izgradnje, radi adrese, da se zna, evo, je li to bijeg ili je, a inače i u našim dokumentima i dalje ostaju mjesto rođenja na mokro, a mjesta zajednice uopće ne unosi se u ove osobne dokumente. Tako da, ovdje ljudi dogovore i što je u skladu sa zakonom, se može promijeniti, kad ima dogovor. Evo, pošto je predsjednik temeljnog ograda HDZ-a, da je pomogao prešao na prijeg, ljudi nemaju svog legitimnog predstavnika u vlasti, pa su ja zamolili da iznesem dva. Znači, svi ste dobili s ovim materijalima pisma i prepiske, znači žitelja sela Mokro, a ne određene skupine ljudi, kako ih pojedinci nazivaju, koji su znači, nezadovoljni načinom razilaženja i podjele mjesne zajednice. Nitko nije protiv osnivanja mjesne zajednice i prije. Da pače, mi pozdravljamo tu odluku. Problem su sporne granice koje se donose pojedinci ili crtanje bez javnosti. Znači, nije bilo javne rasprave, nije bilo uopće rasprave o tome, nego je samo dostavljena. I to se može vidjeti u ovom prijedlogu odluke, gdje je vrh svega, znači točku 3, kaže se granice u gradskom prikazu. Međutim, ja kao vijećnik nisam dotio te granice, ne znam gdje su slučajno namjerne, kad su ih dostavili. Nismo dobili. Možda još neko nije dobio. Moja, kada krivica je moja. Nisam, stvarno nisam. Evo, tu jedna od tih točka, znači iskavljena. Znači, da ne bi ja sad čitao sva ta pisma koja su upućena, imate i na svojim stolovima, mogu samo pročitati dio kako bi se upoznala šira javnost. Znači, u prilogu gore navedeno, priloženi su i potpisi građana mjesnog područja, potrebni za zasnivanje zbora građana mjesne zajednice Mokro, koja je inače endemična pojava u dotičnoj mjesnoj zajednici u proteklih 20 godina. Također prilažemo i peticiju sa potpisima mještana novog naselja koji izražavaju svoju želju za ostankom u mjesnoj zajednici Mokro, gdje po svim segmentima društvenog pripadanja i pripadaju. U nadi da ćemo imati iskrene suradnike i podržatelje svega dobroga, razvojno važnog za našu buduću mjesnu zajednicu, život i rad svih građana mjesnog područja, primite naše prijateljske iskrene srdačne pozdrave. Znači, ovdje se nalazi peticija koju potpisuju žitelji novog naselja, radi se nekih 20 ljudi, znači trojica nisu nikako potpisala, jedan je tu samo vikendom, s tim da je jedna osoba potpisala se, izjasnila se da želi ostati i u Mokrom i na Brijegu, jedan je skoro. Znači, 90% njih želi ostati u tom u mjesnoj zajednici Mokro. Još jedna možda grupa riječ oko koje se ovdje raspravljamo, to su granice, mi ne bi nazvali granice, nego je to neko administrativno područje, to nisu granice, one se neće odračiti, neće biti žice, tu s druge strane će možda živjeti braća, rođaci, prijatelji i koji će tako živjeti u budućnosti. Ovdje bih želio samo pozvati još jednom pitati, odgovorne i vijećnike, da li je dopušteno samostalno odlučivati i razmisliti ovim odlucima ili samo po direktivi prebacivati kuće, ljude, zemlju preko noći kako se pojedincima prohtije. Evo toliko, hvala. Ja mislim da su ovdje sve procedure demokratske provedene i sve u skladu sa zakonom, ukoliko nije, zna se kako se stvari rješavaju. Ja ne znam ko prebacuje i ko uzurpira
ovu društvenu imovinu, koji je ogradio 30 duruma erara u Mokromu, je li to načelnik ili načelnik su neki drugi ili su ta skupina ljudi koju vi zastupate, a što se tiče ovih, bilo je tu nekoliko opcija, znači nekakvih administrativnih, evo, da ne kaže granica, jer to je pogruba je to riječ kad se radi u mjestnoj zajednici, pa su je crtali i dok su došli sad na samo te kuće, ti 20 kuće bi se ljudi su tu došli sa strane, kogod dođe da donese neku ono kjetu, da se potpiše. Šta će ljudi? Žive tu i žele surađivati sa susjedima i s jedne i druge strane, što je normalno, pa su neki se potpisali, pa su neki brisali i tako dalje, tako da je to ne, apsolutno, ja ne vidim uopće tu da pravimo neke sad smiješne distrikte granica i tako dalje, tako da nema apsolutno nikakve potrebe i ja ne znam, ne može se ovdje, demokratski je sve udovoljeno, nema ovdje nikakve direktive, čije direktive, ja osobno nisam bio kad je sve to počelo, ja moram se praviti zato što po rođenju pripadam ovom ligu, a ne živim tu, pa moram se sad pravati da to sam nešto ja kao načelnik, gradonačelnik, sad ću ja gurati neke stvari, to nigdje veze nema, tako da, gospodine Igore, apsolutno, znamo svi, dobro samo nećemo svi da pogledamo istini u oči, na čemu se rekao sam, sva društveno, državno, vozno, zemljište, polaže županija i svakako ima i općina, a mjesta zajednica, je tu, naravno, da kad mi radimo neke projekte, mi se zvrci da se provode određene ankete, traže se suglasa, a već u našem Hvala lijepa, gospodin Marušić. Pa evo zamjenica predsjednika mjesne zajednice Čolak, on svojim imenom i prezimenom govori, ja Dražen Čolak izjavljam kao predsjednik mjesne zajednice Mokro, da on nije sudjelovao u određivanju crtanih granica između mjesne zajednice Mokro i novonastale mjesne zajednice Bri, a što je potvrđeno na sastanku predstavnika mjesne zajednice Mokro i predstavnika inicijativnog odbora mjesne zajednice Bri, održanog od predsjednika gradskog vijeća i gradonačelnika. Znači, novim činom samo čisto eto da zaštitimo ovoga predsjednika mjesne zajednice, sutra da ga ne prebacivam, da je on kriv što su nešto dali, što nisu dali, što nešto su, da je on trgovao teritoriju, može čovjek ne misliti, to je to. Hvala lijepa. Gospodo, ja ne želim ulaziti ovdje zbog udubljenije u ovu priču, jer nisam ni upućen, ali ovih dana su dolazne koje kakve delegacije, će što podržati, šta će podržati, koga će podržati, i tako dalje, i tako dalje. Uglavnom, ja ovdje, sad sam upoznao gospodina, koji se zove Dražen Čolak, predsjednik mjesne zajednice. I vidim tu neke priče koje ja uopće ne razumijem. Što je trebalo ulaziti uopće u ovaj, šta li jedni hoće, šta li drugi hoće. Kolega Marušić čita tamo ogradu predsjednika mjesne zajednice, a onda sam postavio pitanje sam sebi, ispred u materijalima, ispred de koje sam dobio danas ovdje, čitajući ovo, ne sviđa mi se ni riječi, u najmanju ruku mi riječi. Ali zanična osoba sa žigom i sa vlastručnim potpisom gospodin Dražen Čolak, predsjednik mjesne zajednice Mokro, on ovdje zahtjeva da se predlog odluke o osnivanju mjesne zajednice Široki Brijeg odvodi dok se ne otvori nejasnoće i unaprijed zahvaljuje. Ja bi molio gospodina kad je već tu, evo on je nadležan tu, a evo ovdje, i inicijativni taj odbor koji se protivi o formiranju te mjesne zajednice Brijeg, ovaj,
i oni traže skidanje odluke. Pa bi ja molio gospodina Čolaka da on, jer je njegov ovdje napisano, je njegov gospodin Dražen Čolak. U tom smislu to izaziva meni konfuziju, šta načelnik to izlaže i brani, ok. Ja nisam upućen, ja ne mogu to ni komentirati. Ali evo, samo sam se javio doktora i ispričano. Hvala lijepa. To što dnevno reda može skinuti jedino predlagatelj, poziva gospodin Gradonačelnik da se pusti. Ja znam da vi niste svi upućeni u ove detalje koje su iskomplicirali zbog određene skupine ljudi. Ja neću to spojiti, ja tražim da se o točci izjasnite i predlažem da se podrži, jer zbog ove druge polovine mjesne zajednice koja ima sve moguće uradila po procedurama i zakonima, nemam pravo da sad ja skidam tu točku dnevnog reda. Ja uvažavam ovo sve, dražno ograđivanje. Ja znam da ne znam je on ovima doživljava od dana nekakve napade, što nije korektno uopće, ne samo za ovo, nego za kompletan rad kao predsjednika mjesne zajednice, netransparentnost neku i tako dalje, tako dalje. To se ne radi se apsolutno o negativnim dobrim planovima i ciljevima, nego što se radi o nekakvim, meni nejasnim interesima, apsolutno ne imam tu interesa, nije ovaj niti mogu imati interesa, osim osobnim mislim pojedinci, sebi da će oni sutra udjeliti, jer na početku oni su gradili jedno groblje koje ne znamo, koje nema suglasje ničije i uzurpirano 20 kruga, tako da i napravljeni objekat nelegalan gdje ima i zabrana i dalje gradova svi na tom prostoru. I ako je to legalno legitimno, a ovo nelegalno, onda ja nisam ne razumim pod da. Ja predlažem da se predsjedniče traži izjašnjavanje o ovoj točci. Hvala lijepa. Nastavljamo ponovno s raspravom. Ima li prijava? Nema. Zatvaram raspravu po 5. točci dnevnog reda i stavljam na glasovanje prijedlog odluke o osnivanju mjesne zajednice BRI. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Utvrđujem da je odluka o osnivanju mjesne zajednice BRI usvojena sa 17 glasova za.